Zastupnici iz bošnjačkog i srpskog naroda nisu sudjelovali u radu županijskog zakonodavnog tijela, a razlog je isti kao i prethodna dva puta, jer se na dnevnom redu našla deklaracija kojom bi se osudili istupi najviših dužnosnika iz reda bošnjačkog naroda vezano za komentar nepravomoćne presude Haškog tribunala šestorici dužnosnika Herceg Bosne. Zašto ova deklaracija? Zato da nikad više nikome ne padne na pamet da odlučuje u ime hrvatskog naroda. Herceg Bosna niti je bila zločin, niti je zločin, niti će biti zločin, ali će uvijek ostati legitimno pravo Hrvata da odlučuju u svojoj sudbini u Bosni i Hercegovini. I dok je nesudjelovanje zastupnika SNSD-a u radu skupštine nedopustivo za ministra koji dolazi iz iste stranke, koalicijski partner u vlasti to im i ne uzima baš za zlo. Mislim da se radi o zloupotrebi na kraju krajeva i ovako stanje nedopustivo gdje će stranka zauzeti određeni stav, a taj stav će biti iznesen na glavnom odboru stranke u Banja Luci. Koalicije ima sve dok se službeno ne kaže da je nema, ako je nema. Njihov odgovor je da kad se završi ova deklaracija da se nastavlja normalno s radom. Deklaracijom koja je usvojena sa 15 glasova za i jednim protiv osuđene su izjave pojedinaca iz političkog vrha Bosne i Hercegovine kao potpuno neprihvatljive, a u njoj se među ostalim navodi da bez izlaska Hrvata na referendum za Bosnu i Hercegovinu Bosne i Hercegovine nikad ne bi bilo, te da su i Herceg Bosna i Hrvatsko vijeće obrane organizirani i utemeljeni isključivo u svrhu obrane Bosne i Hercegovine.